očekujemo ovu koja je primjena nastavka u službenom transportu iduće godine ulazi u eurozonu, je li to pravi trenutak? Pa pitanje je što je pravi trenutak, a isto tako morate znati da je euro stvar političkog dogovora. Dakle, zlatni standard je 71. ukinut, dakle, euro je u principu dogovor Francuske i Njemačke kao najvećih ekonomija i Hrvatska koja zadovoljava uvjete konvergencije, dakle i mateške kriterije, iako nam se ovdje javlja taj problem inflacije. To je, ja vidim onako kao umjereni skeptik, potencijalni problem, jer ni jedna država, dakle koja je prihvaćala euro, nije ulazila u eurozonu, dakle u trenutku dok je inflacija bila skoro pa 10%. To može biti zapravo jedan veliki izazov za monetarnu politiku, ali ne samo monetarnu politiku HNB-a koji postoje sastavni dio ECB-a, nego generalno za sve zemlje koje imaju euro. I ono ključno pitanje je što je i tema mnogih intelektualno-ekonomskih rasprava, da li zapravo monetarna unija može postojati bez fiskalne unije. Dakle, da li je moguće da monetarna unija funkcionira, a ako ne postoji neki zajednički EU porez, dakle europski porez na razini svih zemalja članica, bar koje su uvele euro. Ali ta tema će vam vjerojatno biti na dnevnom redu 2025. ili 2026. kada će trebati razgovarati o vraćanju zapravo ovog velikog financijskog balona koji ECB pustio u opticaj da smire, da tako kažemo, ekonomiju u vrijeme COVID krize, a isto sada zbog rata u Ukrajini. Te novce treba vratiti jer, kao što bi rekla osoba s kojom se ja intelektualno ekonomski ne slažem, a to je Friedman, nema besplatnog ručka, tako da nema niti besplatnog štampanja novca. Dakle, to će biti jedan vrlo veliki izazov. Moj komentar je da je SDP bio za uvođenje eura, ali ja ću si tu ostaviti jednu malu distinkciju, reći ću da, ja sam za uvođenje eura, ali osjećam veliki skepticizam upravo zbog trenutka u kojem se mi nalazimo. Dobro, drugi stan postoji još jedna tema, dakle je Brodosplit i dalje nastavlja pustiti svoje radnike i dalje čeka odluku o kreditiranju HBOR-a. Smatrate li da ga država i dalje treba pomagati? To će prije svega biti politička odluka, dakle to više nije ekonomska odluka. Nadam se da je Ministarstvo gospodarstva napravilo jednu dobru analizu troškova i koristi od Brodosplita, da je proanaliziralo koliko je multiplikativni učinak, dakle brodogradnje, i da će donijeti zapravo odluku koja će biti najbolja za nacionalne interese. Dakle, ja se bojim ako se nastavi na ovaj način da ćemo izgubiti još jedno brodogradilište, a zemlja bez industrije, pa makar to bilo brodogradilište, zapravo ima vrlo velikih, dakle, reći ću razvojnih problema. Za samu analizu situacije u Brodosplitu vam ne mogu puno reći jer ona zvanično još nije došla na tijela HBOR-a, a tu sam kao član nadzornog odbora imao nešto više informacija, ali HBOR će postupiti, dakle, neće raditi zapravo prije nego što odluku ne donese Vlada Republike Hrvatske. Dakle, ovo je, kažem, i političko pitanje, i razvojno pitanje, ovo je pitanje i ekonomije, jednog dijela ekonomije grada Splita, i nadam se da će ministar gospodarstva i Andrej Plenković zapravo proanalizirati sve koriste ili nedostatke zadržavanja ili nezadržavanja brodogradilišta. Dakle, ja bih na prvu, ali ne raspolažem sa svim brojkama i pokazateljima, uvijek bio, osobito ovo krizno vrijeme, ratno vrijeme, vrijeme COVID-a, uvijek bio za očuvanje industrije, pa čak u trenutku, ako to znači, nekim budućim vremenima i prebacivanje na trošak korisnih obveznika. Jer u konačnici, gledajte, građani Republike Hrvatske plaćaju sve. Znači, samo treba procijeniti koji su korisni, koji su nedostaci. Hvala. Dakle, kako čeka... Da, odluku Vlade koja mora biti, Ministarstva gospodarstva, netko mora biti predlagatelj. U tom dijelu. Hvala. Hvala.